Dobar dan, draga djeco, dobrodošli u još jednu Mirelicu pričalicu. Naravno, dobrodošli svi, svima dobar dan koji ste odlučili ove ure popodnevne provesti uz Mirelicu pričalicu. Danas smo za vas pripremili priču Sretno stablo. Kike je odabrala i rekla da bi baš voljela čuti kakva je to priča Sretnom stablu, pa smo malo gledali ilustracije. Ima tu malo je ljuto, malo je sretno, svakakve neke emocije, ali ne znamo zašto je ljuto, zašto je sretno i kakav je kraj priče. Jesmo li spremni za Sretno stablo? Da. Jel možemo krenuti? Evo, pripremite se i vi, krećemo sa pričom, da vidimo što se to događa sa Sretnim stablom. Kaže, jedno malo stablo raslo je u šumi, okruženo gorostasima, sanjarilo je o tome kako bi bilo da vidi sunce, da i ono bude veliko, široke krošnje koja razgovara s nebom i suncem. Bilo je tako malo i osjećalo se nemoćno. Godinama je sanjarilo o tome da bude veliko i snažno, pa nije ni primijetilo kako se uzdiže iznad okolnih krošanja. Otvorio mu se vidik na nebo i okolinu na sunce. No uskoro mu se učini kako to baš i nije neka prednost. Opet je bilo usamljeno. Kaže, stablo je gledalo ptice koje dolaze i odlaze s novim krajevima u očima i prašinom iz daleka na krilima. Vižu su sa sve ptice. Stablo pomisli kako bi bilo lijepo kad bi se gnjezdilo u njegovim granama. Čulo bi toliko novosti. I kao da su čule taj poziv, ptice su počele svijati gnjezda na rašnjama njegovih grana. Uskoro je ptičiji cvrkut poput vrela obavio stablo. Pijukali su mali ptići, grijala su se jaja u gnjezdima, letjelo se i perušalo. O, kako je ljut? Nije. Zašto su mu onda ovakve obrve? Zatvorio je oči. Bajki. Spavao. A viš, kaže da su mali ptići letjeli, perušalice, cvrkutali i kriještali iz dana u dan. Kako ptice to kriješte nekako? Je li tako nekako? Da. Tako nekako kad reće kriješte. Kaže, kakva nesnosna buka. E sad je ljut. Zdvajalo je stablo i uvijek iste dosadne priče o nekoj crvenoj trešnji, od ko zna kakvim crvema, trečevi u ševama i šojki, gluposti vrabaca, priče o nekakvim besmislenim putovanjima. Nikad zadovoljno ovo stablo. Stablo je čajovalo u toj buci i zbrci. Sanjalo je o miru i tišini. A onda kad su jesenji vjetrovi ga razgolitili, njegove grane odnoseći lišće, i ptice su otišle. Kao vladar se nadvijalo nad šumom utihlom i sjetno. I ponovo se osjećalo usamljeno i prazno. A ja bih rekla da u ovom stablu nije se rodio komu je ugodio. Mora postojati nekakav smisao u svemu tome, govorilo je samo sebi. Samo ga treba pronaći prije nego što uzalud protekne još koja godina u ptičjoj zbrci kriještanja, vjetrovima i kiši. Neka mudrost, duboka i snažna. Vjerojatno mi klizi niz grane, mislio je. Samo se treba usredotočiti, prepoznati je i onda uživati u njoj. Ovo je njegova sjena. Tako je. Je li? Jes. Da, ali kako ovdje ovako ima, a ovdje nema. Trebalo bi biti u posnijegu samo grana, ne ovo. Da, slažem se. Jedino ako je zimzeleno stablo, zimzelena stabla su i zimi zelena. Ne otpada im lišće. Oni onako imaju masnije lišće kad dirneš, deblje listove. Ali evo, ne znam, zaista dobro nam je primijetila Kike. Sjena se ne slaže od stabla sa krošnjom stabla. Ajmo vidjeti dalje, možda nam objasne o priči. Kaže, vrijeme je prolazilo. Lišće pod stablom se gomilalo, na njemu su se okupljale životinje uživajući u hladovini, krošnje za ljetnih žega trljale su se u njegovu koru, grickale niske grančice i strašno mu išle na živce.
O Bože, ovo stablo, je li tako? Ljuti to. E, vidi, Bože, evo ovdje je najljuće. Evo vidite ga kako je ljuto ovo stablo. Kaže, ma kako je sve to bez veze i dosadno? Očajavalo je stablo. Evo, pomisli, ovog jelena što sada besramno svojim rogovima skida koru s moga stabla. Tog bezobraznika znam još od kad je bio lane. I sad taj mališ misli da ja ne znam tko je on zbog tih velikih rogova i nekoliko godina jadnoga života. A ja ne samo da znam njega, nego se sjećam i njegovog oca, i majke, i djeda, koji je usput imao veće i ljepše rogove, ali je bio isto tako drzak. I skidao mi koru s debla kao i ovaj napuhanko. Ma sjećam se i oca njegovoga djeda i tko zna koliko njegovih predaka. I sad taj i takav netko na meni brusi svoje rogove. O, kakav je to život ptičja graja besramni jeleni. O razularenim i neodgojenim divljim svinjama da i ne govorim. Uzdisalo je stablo. To je smiješno. A sve što gunđa, non stop nešto gunđa ovo stablo. Pa što mu je, moja Kike? Što ti misliš? Što mu je? Da je poludilo. Pa blesav je. Ajmo dalje vidjet. Kaže, očajno i samo promatralo je panjeve nekadašnjih gorostasa i svoje mladosti. Kaže, pomisli kako je to vjerojatno smisao svega. Biti smireni, panj daleko od vreve i buke, odrastao nježnom i tihom mahovinom te nasadima mudri gljiva s gospodskim šeširima. Ali to više nije stablo ako je panj. Barem ja tako mislim. Kaže, mnogo je godina prošlo prije nego što se ostvario njegov san. No došlo je i to. Stablo je postalo panj. S olakšanjem i nadom osjećalo je mekoću mahovine i prvle gljive, no vrlo se brzo razočaralo. Mahovina je bila dosadna i nezainteresirana, evo ga opet. A gljive? Pa gljive su bile prave glupače. Takvo nešto. Gotovo zgađenje mrmljalo je stablo. Užas! Postalo je nezadovoljni panj. Mahovina se polako povukla snijega, ko se ne bi povukao snijega kako je zločest. A uskoro su ga i gljive počele izbjegave. Si vidjela kad je gunđalo neko, neće ni gljive da se druže s njime. Ali nije ni lijepo, on je njima rekao da su glupače, jel tako? Da. Ne bi se niti družila s nekim da ti reče ružnu riječ, jel tako? Da. To je ružno. Ali on vidi dalje, samo mi nije jasno kako od velikog stabla naglo postao panj, ne znam. Ne znam, ja sam Mirelica pričalica i mislila da se panj postaje kad te neko sasjeće ili kad je vjetar toliko jak da te slomije, ali evo idemo vidjeti. Kaže, panj je stršao nasreći stine, opet nezadovoljan i sam. Jednom u sutom do panja je doletio južni vjetar. Umora do trodnevnog puhanja, pogledao ga i rekao, ti si bio onaj veliki prijest, zar ne? Onaj ogromni, kao kralj nasred čistine. Da, mrzovoljno mu odgovori panj. Odpočinit ću uz tebe ako smijem. I ne čekajući odgovor, vjetar se smjestio iz panj i s uzdahom pušući reći. Kakav si ti lijep, život imao, što puše vjetar. Sad smo ponašale vjetar. Sjećam te se kao maloga stabalca, a oko tebe divovi. Tako ti je lijepo titralo lišće, baš si bio lijepo stabalce. A kad si narastao, postao si divno stablo. Pričali su o tebi u šumi, ptice su sa zavišću gledale one koje su se uspjele gnjezditi na tvojim snažnim i sigurnim granama. Na ostalim je stablima bilo tek nekoliko gnjezda, a na tebi mnoštvo. Kakva ljepota, ni lipa pokraj puta nije se mogla mjeriti s tobom. Da, bio si ponosno i velikodušno stablo. Sigurno je bilo lijepo biti u društvu, zar ne? Koliko li si samo ptića i njihovih malih kljunova vidio? To mora biti predivno iskustvo. Nastavljao je vjetar govoreći u naletima. A koliko si samo priča čuo, oh kakvo bogatstvo!
vjetar puhne sa sjetnom radošću. Pa onda svi oni jeleni kraljevi šume sigurno su tvoj ponos. Generacijama su stasali po tvojim krošnjama, pokazivali ti prvo rogovlje. Ti si im bio biljeg i dom. Kako si samo uspio zadržati te ponosne stvorove brze gotovo kao ja, da se generacijama upisuju u tvoju koru? Vjerojatno je to bilo divno prijateljstvo, gotovo očinstvo. Mora da se sjećaš toliko mnoštva lijepih uspomena. A i sada u miru s tihom mahovinom i ozbiljnim gljivama možeš razgovarati o ljepoti života, tom prelijepom daru koji neki nikad ne dokuče. Baš si imao lijep život, zahuče vjetar. Ja sad moram dalje. Oprosti što sam ti smetao, puhne. Kad se ponovo vidimo, pričat ćeš mi o svojim prijateljima. Ja nikad nisam imao vremena steći ih. Uvijek žurim, zafijuče vjetar i nestane u krošnjama. A kako taj vjetar malo čudno priča ovako? Pa kaj vjetar? Malo je vamo, pa je malo vamo, pa je malo ođe, pa je ođe, pa je ođe, pa je ođe. Oj, pa to je vjetar. Vjetar svuda fijuće i prolazi. A reci ti meni sada, nakon ove priče. Jel ti se svidjela? Da. Kako je ovo stablo? Malo ljuto, pa onda na kraju kad mu je vjetar sve ispričao, počelo bi sretno. Nije više gunđalo. Nije više gunđalo jer je zapravo shvatio da sve to što je njemu išlo na živce bilo zapravo jedan normalan tok kako treba biti. I zapravo njemu uopće nije bilo loše. Njemu su se svi divili u šumi. Svi su mu se divili. Da. Od drugih stabala, pa ta prelijepa lipa preko puta što je bila. Druge životinje su bile zavidne drugim pticama što imaju gnijezda u njegovoj krošnji. Zapravo, stablo je cijelo vrijeme bilo sretno i imalo ono što mu je trebalo, a nije shvaćao da ima ono što mu je potrebno i što mu treba. Jel' tako? Da. Nekad ti odrasli ljudi traže nešto, a nisu svjesni da im je to ispred nosa. Pa tako nekad možda i djeca nešto bi tražila, s nečim su nezadovoljna, a zapravo imaju sve što im treba. Ovo stablo bi ja rekla, sve mu išlo na živce, a zapravo je sve imalo. Jer stablo i treba ima i gnijezda, i životinje koje će se, kako oni reču, biljege raditi, otisnuti se od njega, oštri rogove. Znači, on je bio pravo pravcato stablo. A dok nije postao panj, nije ni shvaćao da ima sve. Jel' tako? Da. E, tako i mi možda nekad, draga djeco, mislimo da nam nešto treba, ali vjerujte mi da smo sretni, da bi trebali biti sretni s onim što imamo i da zapravo imamo sve što nam je potrebno, a najbitnije je da imamo ljubav i podršku naših roditelja. Jel' tako? Da. I da smo zdravi. I da smo nasmijani, a ostalo će sve doći, jel' tako? Da. Eto, ja bi nekako takav zaključak priči dala. Uvijek vi možete dati svoj zaključak priči. Što ti kažeš? Jesi ti htjela nešto reći? A Kike se priprema za mahanje jer Kike više je naučila sa mnom kad je kraj, kad nije. Hvala vam što ste nas gledali. Nadam se da vam se priča o sretnom stablu svidjela i ne zaboravite da imate već ono što vam treba. Vidimo se sutra. Do tada veliki, veliki, najveći pozdrav šaljemo iz studija Libertas televizije. Doviđenja! Bye! Bye.